stranke okupljene oko HNS-a skupom u Kraljevskom gradu Jajcu nastavile su završne predizborne skupove u sklopu kampanje za opće izbore 7. listopada. Skup na kojemu su predstavljeni kandidati HDZ-a, BiH, odnosno HNS-a za sve razine vlasti, održani u prepunoj dvorani Doma kulture, a prethodio mu je mimohod ulicama Jajca te svečano uručenje članskih iskaznica za troje jajačkih liječnika, odnosno liječnica. Okupljene je na početku skupa pozdravio Ivo Šimunović, predsjedavajući općinskog vijeća i predsjednik općinskog odbora HDZ-a BiH Jajce. U zajedništvu je građena ova naša drevna tvrđava. U zajedništvu smo bili i na prvim višestranačkim izborima. U zajedništvu smo bili u Domovinskom ratu, u obrani, u prognanstvu, u oslobađanju i povratku, u gradnji i stvaranju, evo danas, možemo reći, ugodnog života u Jajcu. To zajedništvo čini Hrvatska demokratska zajednica. Kraljevski grad Jajce za Bosnu i Hercegovinu isto što i Knin za Hrvatsku, poručio Jajčanima general HVO Ilija Nakić, nositelj liste za sabor županije Središnja Bosna. Snagom zajedništva mi u Središnjoj Bosni možemo i moramo napraviti iskorak iznad crte i izboriti se za najmanje 11 zastupnika u saboru županije Središnja Bosna, Nakićeva je poruka birača. Mi smo u proteklom mandatu u ovoj županiji imali 11 zastupnica i zastupnika. Time smo osigurali da ni jedna sjednica sabora županije Središnje Bosne nisu preglasani naši predstavnici. Zato ćemo uložiti dodatne napore i učiniti sve da i poslije 7. listopada tako bude. Jer nam je to prevažno, jer nam je to bitno, bitno za naš opstanak, bitno za sve projekte koje smo radili u proteklom mandatu i za sve projekte koje planiramo raditi u budućnosti. U Sabor županije Središnja Bosna ključ za izbor legitimnih predstavnika je u izboru na razini Federacije BiH, istaknuo je nositelj liste za zastupnički dom parlamenta Federacije BiH Marinko Čavar. U Federaciji Bosne i Hercegovine protekle 4 godine, na temelju čega smo svi mi evo, na neki način ostvarili i omogućili da imamo poziciju hrvatskog naroda, a to je što smo napravili rezultat da od 17. klubu Hrvata mi imamo 13. I to ono što predsjednik stalno ponavlja. Nama ne treba samo pobjeda. Nama treba izvrsna pobjeda, treba nam 2/3 uspjeha u klubu Hrvata, unatoč lošem zakonu koji je bio u prethodnom periodu i koji trebamo popraviti u narednom periodu. I zasigurno ćemo to uspjeti. HDZ BiH nikad nije izdala Hrvate nigdje u Bosni i Hercegovini, pa tako ni u Jajcu, poručio Jajčanima Nikola Lovrinović, nositelj liste za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Ja koliko znam, Hrvati Središnje Bosne i diljem Bosne i Hercegovine nisu ostavljali Jajce ni 92. pokušali smo pomoći u granicama naših mogućnosti. Kad se dogodilo ono što nismo željeli, prvo što nam je nam palo da vratimo Hrvate u njihovo Jajce, u naše Jajce i da pokažemo da mislimo svima pa i o Jajčanima. Dakle, to je evidentna laž onih koji nama govori da mi svoje ljude ostavljamo. Nikad ih ne ostavljamo, nikad vas nećemo ostaviti. U ime više od 42.000 članova HDZ-a BiH okupljene na skupu te stranke u Jajcu pozdravio je predsjednik HDZ-a BiH i hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Dragan Čović. Posebnu poruku predsjednik Čović uputio je upravo Jajčanima kojima predstojeći izbori, naglasio je, mogu poslužiti kao dobar test za lokalne koji su za 2 godine. Zbijte svoje redove ovdje u Jajcu i uz ove izbore kao test za one narodne za 2 godine, a onda ne sumnjajte da ćete imati mnogo više mjesta i županijskoj vladi, u županijskim institucijama, a ja vam garantiram i na entitetskoj i na državnoj razini. Mi očekujemo da pozitivne poruke i sa ovog večerašnje skupa dođu do svakog doma u Jajcu, do svakog Hrvata i svih onih drugih dobre volje koji vole čovjeka, koji vole svoj narod, koji vole svoju domovinu. I onda ne sumnjajmo da ćemo mnoge probleme koje danas osjećate kao težak problem jer ste daleko od središta vlasti i u Središnjoj Bosni, a da ne kažem u Sarajevu, i promišljanje neka će kazati hrvatske se politike, ja vas uvjeravam da je samo do nas. Kao što je do nas, kako ćemo urediti Bosnu i Hercegovini. Koliko smo god malobrojni, ja vas potičem na to da ova snaga zajedništva pokaže svima da smo veliki, da smo veći od svih. Da mi možemo predvoditi sve pozitivne procese u Bosni i Hercegovini. Budemo li čekali da neko ime nas donosi odluke, da u ime nas odlučuje. Nikad nećemo dočekati
da možemo s ponosom kazati da smo svoji na svome. Hrvatski narod u BiH sa svojom višestoljetnom kulturom i tradicijom koja se ogleda upravo u mjestima kako je Jajce najbolji garant opstojnosti Bosne i Hercegovine i njezine europske budućnosti. Istaknuo je predsjednik HDZ-a BiH i hrvatski član predsjedništva pozivajući Jajčane da 7. listopada izađu na izbore i izaberu svoje legitimne predstavnike vlasti.